Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Srdačan pozdrav iz Varaždina uoči početka jedne od možda najvažnijih utakmica u ovom doigravanju prvenstva Hrvatske u nogometu. Varteks protiv Hajduka, dvoboj koji bi mnogo toga mogao odlučiti. Varaždinci danas u subotu, veliku subotu, dan prije Uskrsa, stadion je krcat, otprilike 10.000 navijača i jedne i druge momčadi. Stiglo je ovdje nakon cijelog tjedna koji je bio hladan, snježan. Vidite još ove brežuljke snijega. Jučer se čistio cijeli dan ovdje teren. Danas lijep dan, sunčan, temperatura 17 stupnjeva i Mateo Beusan sada će povesti obje momčadi ka središtu terena i nadamo se bit će to lijep uvod u još jednu lijepu nogometnu predstavu u prvenstvu Hrvatske. Trener Varteksa Luka Bonačić ima možda druge probleme. Evo Luke Bonačića, karakteristično sa svojim blokom, temperamentni Luka Bonačić. Imao je nekoliko verbalnih dvoboja u posljednjih nekoliko dana, ali ono što ga vjerojatno najviše muči jest činjenica da je njegova momčad odigrala u visokom ritmu srijeda nedjelja u posljednjih 3 tjedna, čak 6 utakmica, ali slatke su to brige jer je Varteks sve te utakmice igrao sjajno i čak i onu koju je izgubio u Osijeku protiv Osijeka nije bio nadigran. Za Varteksa će danas igrati Mrmić, Toplak, Bančić, Dalić, Kovač, Mumlek, Posavec, Besek, Vugrinec, Brlenić i Andrija Balajić. To je najjača postava Varteksa, prva 11-orka. Tamo na drugoj strani, na istočnoj tribini su i navijači Hajduka. Torcida je došla bodriti svoje Hajdukovce za koje će danas igrati Gabrić, Butorović, Stip Horvat, Hibić, Niko Čeko, Vujca, Josip Skoko, Ivo Jurić, Jurica Vučko, Mario Meštrović i Milan Rapajić. Jedna neopreznost, prilika sada za Hajduk i Mrmić je uspio obraniti, pucao je tamo Josip Skoko. Marijan. Lopta za kapetana Varteksa. Dalić. I sada velika prilika za Varteks i nema pogotka. Da vidimo tko se tamo spetljao. Balajić, dvojica su bili u prilici. Da vidimo dobro ubačena lopta Zlatka Dalića. I tamo u prilici Vugrinec i Balajić. Onda su razmišljali i mislim da je Balajić uputio udarac sa Beusa. Mumlek i Posavec. Da vidimo tko će izvesti ovaj udarac. Ubačena lopta. Još jednom Posavec, sada nezgodna lopta pred vrata i nema pogotka za Varteks. Da vidimo tko je bio tamo, čini se Vugrinec. Ostaje u 18. minuti 0:0. Sjajna prilika tamo za Varteks, bio je sam Davor Vugrinec, lopta je preletjela sve i Luka Bonačić ima razloga za nezadovoljstvo. Bajić, Vugrinec. Prolazi Vugrinec, Mumlek i ostavljena lopta, još traje prilika Vugrinec, odnosno Mumlek preko vratiju 0:0. Uzdignute ruke Torcidaša, ali sve je više gužvi. Pogledajmo, tamo je loptu prvo propustio Miljenko Mumlek, onda mu se vratila udaraca Mumleka, ali preko vratiju. Ide lopta za Vugrinca, ispred njega je Horvat. Dobro je to sada za Brlenića i evo pogotka 1:0. Strijelac Zoran Brlenić u Varaždinu. Varteks vodi sa 1:0. Pogledajmo još jednom, dobro je prošao Zoran Brlenić i još ljepše ga proigrao Davor Vugrinec i ništa tu nije mogao napraviti Tonči Gabrić. Rezultat je 1:0. Tamo je Samir Toplak zbog igranja rukom zaslužio
žuti karton, velika je udaljenost i da vidimo hoće li se Rapajić ipak odlučiti na udarac i fantastičan udarac Rapajića. Mrmić je uspio skrenuti loptu od vratnice. Pogledajmo još jednom. Lopta je prohujala pokraj živog zida Varaždinaca i Mrmić ipak. Jurić pored Vugrinca na centru, a svi ostali u kaznenom prostoru i Mario Meštrović na 17-18 metara. I prilika je za Hajduk, pokušao je loptu uputiti Steve Horvat, brani Mrmić. 83. minuta dvoboja u Varaždinu, Varteks protiv Hajduka vodi 1-0. Besek, Vugrinec i Brlenić su još u napadu. Besek mirno vraća natrag. Dalić, Brlenić, uzima loptu ipak Bančić, Balajić i propušta sada Balajić. Bančić, još traje napad Varteksa, duga lopta, Besek na drugoj strani, težački prima. Dugo traje akcija, Balajić i 84. minuta. Kraj dvoboja, upozoravaju Varaždinci da je vrijeme isteklo. Ide lopta za Beseka, Besek, pored njega je Horvat. Besek i Horvat. Out za Varteks i mislim da će zvižduk uslijediti za nekoliko trenutaka. Traži loptu Mateo Beusan i gotov je dvoboj u Varaždinu. Varaždin slavi jer Varteks je nakon Kroacije sada svladao i Hajduk sa 1-0 i u ovom trenutku Varteks se izjednačio sa Kroacijom na čelu prvenstvene tablice. Obje momčadi imaju po 14 bodova, Hajduk ostaje treći sa 13 bodova. Večeras u Zagrebu još igraju Kroacija i Zagreb, jednu tešku utakmicu za zagrebačke modre, a ovo je još jedna potvrda da je Varteks izrastao u respektabilnu sredinu. 9 udaraca gdje su uputili Varaždinci, 4 u okvir vratio. Onaj udarac Brlenića u 26. minuti donio je veliku pobjedu i veliko slavlje Varaždincima. Prvenstvo se nastavlja, a ulaz... Da je bila dobra utakmica, puno tempa, puno šansi s jedne i s druge strane. Varteks je pobjedio 1-0, mogli smo i mi, ja mislim da bi nerešen rezultat bio najrealniji, jer mi smo cijelo drugo poluvreme napadali, nismo iskoristili svoje šanse. U svakom slučaju čestitam Varteksu na pobjedi. Grgica Kovač pobjedio Hajduka. Najteža pobjeda. Ali najbraža. Pa tako sam rekao u novine. I mislim da smo trenutno jači od njih sigurno, od Kroacije, ne znamo, tu smo. Sad nam rastu ambicije, idemo na prvo mjesto, sami smo si krivi tome. Vidjeli ste koliko ljudi je došlo na stadion. Vis-a-vis njih, mi smo morali biti pravi. Odgovornost je bila velika. Neki dečki su prvi puta igrali pred ovoliko publike. Mislim da publiku nismo razočarali, što više mislim da smo je oduševili. Gospodine Bonačić, mnogi su rekli bila je ovo utakmica istine. Istina je 1-0 za Varteks. Pa sad sve je ispalo dobro, ali očito da se vidjelo pogotovo zadnjih 20 minuta umor od non stop igranja srijeda, nedjelja i mogu jedino čestitati publici i mojim igračima što su oni ovo danas izvukli i priveli kraju, to jest da možemo konkurirati do kraja za visok plasman. Mislim da smo mi vrlo dobro počeli utakmicu. U prvih 15 minuta imali igru, imali šansu, nismo znali iskoristiti. Nakon toga momčad je pomalo stala, Varteks je došao do 2-3 fine kontre, jedno od tih kontri iskoristio. Mislim da se ne može desiti našoj obrani da 3 puta na isti način ispadne sa viškom igrača. I drugo poluvreme vidjeli ste sami, Varteks se povukao, branio je ono što je stekao. U svlačionici Varteksa razumljivo slavlje i jasna poruka. Mi smo Luđanci, mi ćemo prvaci, mi smo Luđanci, mi ćemo... Mjestu. Osijek je još uvijek tu negdje u borbi za prvaka, međutim Zagreb i hrvatski dragovoljac su već odavno iste. Priča oko utakmice Zagreb-Hajduk započela je još u subotu. Gusti snijeg i veliko nevrijeme, osim meteorologa, iznenadili su i domaćine nogometni klub Zagreb. U zakazano vrijeme početka utakmice igrač je dočekao neočišćeni teren prekriven snijegom. Igrali smo snijegu 2 navrata, prvi put bilo 11, a poslije 12 cm,
a vidite da je snijeg još pada, tako da nije nikakvih bilo mogućnost da se utakmica odigra. Prema propozicijama odgođena je za sutra u isto vrijeme u 16:30 minuta. Nevrijeme ipak nije zasmetalo treneru Matkoviću da svoje igrače pošalje na snježni trening. Ova utakmica sutra što će se igrati nama će biti otežana, pogotovo ako se ovo otopi, bit će sutra kaljuža, to je nemoguće igrati, mi ćemo biti totalno iscrpljeni, bit ćemo opet za srijedu, imat ćemo hendikep. Splićani su se povukli u hotel i čekali nedjelju i novi početak. Čudljivo vrijeme donijelo je sunce, a na jučerašnju oluju podsjećale su samo zaostale hrpe snijega te izuzetno mokar i blatnjav teren. Hajduk je već od samog početka krenuo agresivno, želeći dokazati da ide na pobjedu. Prvu priliku, nakon slobodnog udarca Asanovića, propustio je Čeko. Slijedi zatim i ključni trenutak utakmice. Napad Hajduka u kaznenom prostoru rukom zaustavlja Dražen Biškup. Shodno propisima, sudac Varnaričić pokazuje mu crveni karton, naravno uz 11-terac. Udarce s bijele točke za Hajduk izvodi Asanović. Ovoga puta ne baš najbolje, ali priskače Rapajić, 0:1. Iako s igrače manje, Zagreb se nije predavao. Rezultat toga je i izjednačujući zgoditak Joška Popovića. Hajduk nastoji vratiti prednost, a lopta Jurčića završava u stativi. Ni nastavak akcije nije uspješan. Zagreb je nerešen rezultat držao skoro do kraja prvog dijela. Tada odlični Butorović lomi obranu bijelih, 1:2. Po teškom terenu igra se borbeno, ali korektno. Splićani zadovoljno odlaze u slačionicu nakon prvog poluvremena. Teško utakmica ide po kojem terenu igramo, mislim da smo ipak za nijansu bolji, jer imamo još igrača više i mislim da će ovako do kraja ostati, da ćemo pobijediti. Drugi dio započinje sa nastavkom traume za Zagreb. Naime, nakon dobre akcije domaćina srušen je Đakić. 11-terac, ali svi bježe od lopte. Nitko neće pucati. Loptu uzima Joško Popović, on je pucao i prošli tjedan protiv Kroacije i promašio. Tako je bilo i ovoga puta. 5. promašen 11-terac zaredom za Zagreb. Nakon toga igra Zagreba potpuno se raspala. Splićani su ubacili u višu brzinu i ubrzo je bilo 3:1. Nakon asistencije Masara pogodak je postigao Jurčec. Najljepši zgoditak utakmice postigao je igrač Zagreba Županac, na njegovu žalost u vlastitu mrežu. Centrirao je Butorović, koji je u Hajduku nosio kapetansku vrpcu. U drugom poluvremenu u igru je ušao i Jurica Vučko. Svoju igru mladi Hajdukov napadač obilježio je i prekrasnim pogodkom. Vratar Drženić, kojem trener Matković još uvijek daje prednost nad Pavlovićem, tu zaista ništa nije mogao učiniti. Hajdukovu seriju zgoditaka zaključio je svojim drugim golom bivšim suigračima Renato Jurčec, 1:6. Zagreb je izgubio dvostruko, prvo bodove s Hajdukom, drugo dan odmora uoči uzvrata kupa s Varteksom. Uostalom, zbog toga su i tražili da igraju u subotu. Pa ne znam, stvarno, to je naš peh, ja veliki, ali bez obzira, ja se stvarno stidim bilo šta reći nakon ovog poraza. Možemo se mi vratiti na taj igrača manje, na promašeni penal kod 2:1, ali ovako se nešto ne smije desiti bez obzira, ovo je ipak Zagreb, igra se u Kranjčevićevo i ovo sebi ne smijemo dopustiti. Ja se stvarno sramim, ne znam što ću reći. S druge strane, Hajduk je ostao u trci s Kroacijom, a dobra igra njegovih igrača popravila je i raspoloženje trenera Mirka Jozića. Mislim da je zahvalnošću i odnosa prema igri, truda i ulaganja cijele momčadi, a posebno inspirirano Galjoše koji je dao toliko lopti da je bilo zaista šteta da neka od tih lopti nije završila.